ovdje, baš u ovom prostoru, inače radimo sa osuđenim počiniteljima nasilja na psihosocijalnom tretmanu. Dolje ste imali prilike vidjeti naše savjetovalište. Još jedno tako postoji u Sesvetama. Preko 10.500 ljudi od 2005. prošlo kroz to savjetovalište. U ovom tretmanskom dijelu oko 1600 osoba osuđenih od 2009. godine je ovdje došlo i ispričavam se što je to mali prostor, ali za naše uvjete rada je odličan. I također, naravno, imamo i sklonište gdje je unazad 18 godina, 17 godina prošlo 1350 žrtava obiteljskog nasilja, što djece, što odraslih. Nas je osnovao grad Zagreb, mi smo gradska ustanova socijalne skrbi. Izuzetno smo zahvalni na podršci koju dobivamo od 2005. Tu je zaposleno 10 ljudi sve skupa, ali radimo veliki posao i trudimo se pružiti visoke standarde zaštite za žrtve, žene žrtve obiteljskog nasilja i njihovu djecu. Tako da, evo, to je ono što mogu ukratko reći. Upravo rekla i ravnateljica Barić, mi smo danas ovdje uoči, dakle, Međunarodnog dana žena i koristimo to kao povod i priliku da skrenemo pozornost na temu ekonomske, političke i društvene borbe žena za ravnopravnost, dakle, za jednakost, za radna i socijalna prava, što je jedan od temeljnih vrijednosti naših i kao što je poznato i od ranije, sudjelujemo u aktivnostima povodom Međunarodnog dana žena, pa i na noćnom maršu koji će biti sutra, bit ćemo tamo. Nešto samo kratko oko vrtića, a u kontekstu dvije odluke koje smo stavili u javno savjetovanje, da vam na to skrenem pozornost. Dakle, 3.3. pustili smo u javno savjetovanje, bila sam to najavljivala proteklih tjedana, dvije odluke vezane uz upise. Jedna se tiče načina ostvarivanja prednosti za upis u vrtić, a druga o mjerilima za naplatu usluga. Dakle, to je prije bilo sve skupa u jednom aktu skupštinskog, sad smo razdvojili u dvije zasebne odluke. Savjetovanje traje mjesec dana do 3. travnja i evo ukratko jedno i drugo. Dakle, što se tiče ostvarivanja prednosti, izmjene su motivirane prije svega činjenicom da je Zakon o predškolskom mijenjan prošle godine i da je postao nacionalni cilj i prioritet obuhvatiti djecu 4+, dakle, u dobi od 4 godine na gore. To je jedan od indikatora koji prati i Europska komisija, tako da i mi u svojoj odluci onda to uvrštavamo u ostale kriterije koje su propisani zakonom, a koje se tiču, dakle, zaposlenosti roditelja, djece iz obitelji s troje ili više djece, djeca samohranih roditelja itd. 11 ukupno kriterija kako se ostvaruje prednost. Što se tiče naplate usluga, ono što je najvažnije za javnost i za roditelje u gradu Zagrebu je neće se povećavati cijene vrtića, da pače ovom predloženom odlukom proširujemo broj roditelja koji mogu ostvariti olakšicu, jer sada to obuhvaća i djecu iz udomiteljskih obitelji koji su sada oslobođeni plaćanja neovisno o prebivalištu djeteta. I povećavamo olakšice za samohrane roditelje, te također osobe koje ostvaruju pravo na zajamčenu minimalnu naknadu, koje su prije sufinancirale cijenu vrtića u maloj mjeri, sada su potpuno oslobođene plaćanja.